koji su organizirali iz Pazinskog društva tjelesnih invalida i srodnih udruga Pazinštine. Svi imaju isti cilj. Integracija, da budemo vidljivi u društvu. Nadam se da smo ovih 11 godina to postigli. Na dobrom smo putu, ali ne smijemo biti zadovoljni. Posebno oko uključivanja osoba s invaliditetom u društvo, što je moto i ovogodišnjeg obilježavanja njihova međunarodnog dana. Zapravo u svojim sredinama trebamo vidjeti kako tim osobama osigurati ostanak u njihovim domovima, a ne da te nekretnine prodajemo ili idu pod hipoteke ili pod centre za socijalnu skrb, a onda iz tog novca se zapravo participira i plaća tim osobama da idu u ustanove. U gradu Pazinu kvalitetu života osoba s invaliditetom nastoje poboljšati na razne načine. Možemo istaknuti evo pozitivan primjer asistenata u nastavi koji smo prijavili zajedno sa Istarskom županijom i osigurali 5 asistenata u nastavi. Možemo istaknuti jako dobru suradnju sa Ministarstvom braniteljstva gdje smo, znači, od 2011. godine svake godine jedan objekt uredimo ili prilagodimo osobama sa invaliditetom. Zapravo vidimo da javne usluge nisu još uvijek sve prilagođene i pristupačne za osobe s invaliditetom, ali isto tako vidi se i da civilno društvo kao takvo ima prostora da može određene usluge i pružati, ali i zapravo poboljša život zajednički, naravno, sa jedinicama lokalne i regionalne samouprave. Prava osoba s invaliditetom u Hrvatskoj su dobro regulirana zakonima, no često se ističe pravobraniteljica ne primjenjuju. Kao razlog uglavnom se ističe manjak novca. Ako sredstava nema u državnom proračunu, ima u proračunu fondova Europske unije. Znači, trebamo učiniti sve da koristimo sve ono što nam je dostupno od resursa da bi mogli naš život učiniti kvalitetnijim i boljim. U tome često pomaže i medijska pažnja. Značajna je i Pazinskom društvu tjelesnih invalida iz kojeg su danas priznanjima na tome zahvalili istarskim medijima Glasu Istre, Radio Puli, Radio Istri, Regional Ekspresu i TV Istri.